sve što naša braća pišu na Facebooku. Kad se neka rasprava pokrene. Jeste vidjeli kakve životinje spominju? Čitav zoološki vrt izjedaju. Ako se ne složiš s našim bratom, očekuju prvo domaće životinje. Pa onda idu divljač. Šetanom te učini. Kakav je to vokabular, Allahu ekber. Kaže, uvrijedio me. Taman. Džahil ti rekao, ti kaže, selam, osmijej i selam. Ja, kao Allahov rob, ne mogu te riječi izgovoriti. Meni moj gospodar kaže da govorim selam, ne da govorim imena životinja i da omalovažavam ljude i da na taj način svoja dobra djela trošim. Taj čovjek ti je došao sada provocirati, govori o tebi laži. Pogledajte naš poslanik, alejhi selam, saberite sebi kroz Kur'an šta su mu sve govorili. I saberite ove odgovore kroz Kur'an šta im je govorio. Nije ništa. Ništa. Zato što ništa od toga nije istina. A morate neko pobadat. Lud, pjesnik, sihrbaz, lažov, danas kod nas, sve to, plaćenik, izdajica, ovako, ona, sve su to uvrede. Isti sistem. Samo što mi ne reagujemo kao što su reagovali poslanici, alejhimu selam. Niti reagujemo kao što reaguje Allahovi robovi. Milostiv, robovi milostivog. Da dođemo i kažemo, selam, ti to pričaš? Vidi, Allah kaže džahili. Džahil nije osoba, onaj, određena osoba. Džahil je osoba koja ne zna za Allah. Džahil je osoba koja kod sebe ima svojstva, ružna svojstva ponašanja. Znači, osoba koja u obhođenju prema drugim ljudima vrijeđa ljude. To Allah govori, on kaže, džahil, vrijeđa čovjeka, ti reci selam. Da on rekao lijepe riječi, ne bio džahil. Ne bio džahil. On ruže riječi koristi. Mi mora da se naviknemo da ti ljudi postoji i da mi reagujemo na njihove uvrede onako kako reaguje pravi vjernik.